Kažu nema vode. Neće biti vode. Pogledajte u Svetom Juriju. Voda izvire. Ima je koliko god hoćete. Pogledajte. A? Evo. Ide voda. I srca Velebita. Vidi ovdje sve, sve ključa. Voda, voda. Ovdje je voda. Vidi ovo ovdje kako ide, a? Pogledajte. Pogledajte ovo, a? Vidi kako teče. Milina. Nema ribica.